Poznato je da su djeca sa sindromom Down zbog svojih specifičnih tjelesnih stanica imaju usporen metabolizam i skloni su debljanju, tako da je ovaj projekt zaista dobro došao da malo probudi njihov organizam i da se budu aktivniji u svakodnevnom životu. Tako da smatramo da ćemo postići malo i probuditi, kao što sam rekao, probuditi njihov organizam, postići ćemo to da će vjerojatno i psihički i fizički djeca se bolje osjećati. Ono što me žalosti je da je projekt samo na 2-2,5 mjeseca, a znamo da ovoj djeci je zaista potreban jedan kontinuitet u radu, tako da se iskreno nadam da ćemo u nekoj skorijoj budućnosti napraviti neki bolji projekt, dugotrajniji i vremenski, tako da da ćemo omogućiti ovoj djeci kvalitetne sportske aktivnosti. Tako da nam je cilj da kroz ovu, dakle, projekt gdje će biti različite sportske discipline, pokušamo pokrenuti djecu s Down sindromom, pokušamo pokrenuti sredinu u kojoj mi živimo, da pokušamo što više uključiti djece s Down sindromom u različite sportske aktivnosti, i nadamo se da će rezultati ovoga projekta polučiti to da će i drugi sportski kolektivi razmišljati o tome na koji način mogu uključiti ove osobe u svoje, dakle, sportske aktivnosti.